Imamo pitanje uh, za, da, ne. za vezano no. za Matkovića da baš uh, samo da ga pronađem. Evo ga, bok ekipa Čiro pita. Što znamo o Antonu Matkoviću? Osim da ga guardel preporuča kao Wonderkinda uh, u novom futbal menadžeru i da je zabio Heinel prvijenac kojeg je bilo lakše promašiti. Pa, baš i ne, ali dobro, hvala. Pa je bilo je lakše promašiti nego zabiti. Pa, ne bi ja to rekao. A čuješ li, bilo je lakše promašiti? Da. Da. Lakše je, znači da je zafrkana situacija bila. Da. Pa ja bih rekao da isto bila, mislim, bježim, ti je isto bilo. Mislim, da je bila jednostavna. od ne, gola... ne, ja mislim da je bila komplicirana. Pa to, to je i rekao. Samo vjerojatno nije mislio na to. Da, da mislim da nije mislio na to. ali je rekao. On ispratio... Ja, ja isto mislim da je bila zafrkana situacija, ali no. generalno malo, mislim, previše hvalospjeva je bilo nakon te utakmice jer realno, mislim, uzimam u obzir godine i sve to ni ne očekuješ da nekakav impakt ali mislim ne možeš imati naslove dečko koji je umalo uništio Dinamo, ono koji je dominirao. On se realno nije sastao s loptom. Svaka lopta koja je išla njega je bila izgubljena. I tako je bilo većinu, većinu utakmice. Naravno, to radi se o 17. godišnjaku, tako da ne možeš ni računati da će on nešto napraviti. Ali ono, smanjimo malo doživlja i, i pustimo ga da se razvija, jer vidi, već sada vidiš da fizikali određene ima, kako će se dalje i tehnički i taktički razvijati, to će vjerojatno biti pozitivno, ali ono, nemojmo sad previše opterećivati nakon dobro odigrao je već prije toga dvije utakmice kratko, ali ono, taj jedan gol nije baš do sada da je Dinamo obrana strepila pred njim. Puno još, puno još koraka ispred njega. Njemu se mora priznati da je odigrao solidno obrambeno, da je to jedan bitan faktor i kad gledaš njegovu i fizionomiju i kako izgleda i kako se kreće on je radni igrač i on može dati u obrani sad koliko će on biti važan u Osijeku i koliko će se njega tetošiti to ćemo vidjeti koliko će bile tu i drugih igrača koji su dobivali šanse mladih pa onda vrlo brzo ih gubili zanimljivo dobio čovjek četiri duela od sedam znači ima fizikaliju ima moć što kaže Korda, amo vidjeti amo vidjet gdje će nas to odvesti, amo vidi kako će se razviti. Sigurno je to što je, što je Ramon Mjerez u vrhu napada, da mu ipak ograničava broj šansi koje će dobiti. Da, ja ću se složiti s vama, bit ću malo blaži od Korde, ne mogu, nisam, nemam ja to okay. gledam sebi. Ovaj. Prvo ću kazati stvar da prije utakmice sa Hajdukom na Opus Areni, sad prije ove reprezentativne pauze, baš sam razgovarao sa jednim uh, djelatnikom Osijeka, isto gledam malo zapisnik, pa daj mi reci nešto o Matkoviću, ovaj, pa je sam rekao da je to trenutno najbolje što ime. Da je to sigurno jednog dana, ako će se razvijati kako treba, ako će se biti kako treba, ako će biti ovako, ako sada ide, da je to vjerojatno naj, najjači transfer izlazni kojeg će Osijek imati, ako bude sve kako treba biti. I to me, već ono malo, znaš, ono lampica ti se uključi, rekao, dobro, nisam baš mislio, mislio da će biti više ko neki Jožin, ovaj. kao, pa dobro, dečko igra u juniorima, pa imamo prilika. Ovaj, na njega se ozbiljno računa u Osijeku e, i stvarno protiv Hajduka, pa čak i sad protiv Dinama, na stranu to šta radi, kako radi, kako igra, je li dobro igra ili ne, sa 17 godina, izgleda da je jako dobro, izgleda ko da zna šta radi, gdje se treba kretati, kako se treba kretati, visok, jak, brz. Čak i ova situacija kod gola, opet, to je opet njegov, njegov ulazak u sredinu, naglo smjera, prelazak na lijevu stranu i utrčava ispred Teofila koji ima nekoliko metara prednosti. Tako da mene, mene se za sada dojmio za 17-godišnjaka. Znači ne za profesionalca, za 17-godišnjaka me se jako dojmio.